način na koji se Božić danas i uopšteno već vjekovima slavi, u stvari od samog početka, nije onako kako bi trebalo u stvari da bude, jer nema puno veze sa Biblijom i sa Svetim pismom, već je to jedan paganski praznik, u stvari paganskog porijekla i dakle samo kićenje jelke ili bora, kako ko to zove, kićenje kuće, laganje pašnjaka, to su sve paganski i bezbožnički običaji, tradicionalni običaj, ljudski običaj koji nemaju nikakve veze sa Biblijom i sa Svetim pismom. Naprotiv, po Svetom pismu čak to je i grijeh, ali eto, opet ne treba nikoga osuđivati zbog toga, ali moje lično uvjerenje je da ne treba slaviti na taj način. Može se uvijek uzeti, čitati Sveto pismo na taj dan, čitati iz Evanđelja o Isusovom rođenju, podsjetiti se na sam čin rođenja, na koji način je naš Spasitelj došao na svijet. I možemo naravno pjevati duhovne pjesme, pjevati Isusu, slaviti ga i na mnoge razne načine, moliti se naravno. Dakle, čitanje Svetog pisma, molitva, slavlje, sve su to način na koji mi možemo obilježiti taj dan. Ali sve drugo nije od Boga i nije u Svetom pismu, jednostavno nije hrišćanski. Eto, to je moja poruka za danas i ne samo za danas, nego inače. Za sva vremena, dakle, moje uvjerenje na što ja vjerujem, ali ne osuđujem nikoga, naravno, ko slavi na ovaj ili onaj način, jednostavno želim da vam ukažem na tu istinu. Evo i sami uzmite, ako niste upućeni, ako ne čitate Sveto pismo, uzmite i slobodno pročitajte Evanđelja i vidjet ćete šta tamo piše i da li to uopšte stoji u Bibliji ili ne stoji. A vjerujte mi da ne stoji. Eto. Ali nemojte mi samo vjerovati na riječ, nego uzmite sami i čitajte. Eto. U svakom slučaju, želim vam svako dobro od Gospoda i budite blagoslovljeni. Želim vam i u ovim danima, kao i svakog dana, mir u srcu i duši, radost i svaki blagoslov od Boga. Amen.